Kažu da ne može živjeti bez srca, ali mi smo ga spremni ostaviti na pućini, spremni smo ga ostaviti na putu, na balkonima, na ulicama, ostavit ćemo ga na krovovima, ostavit ćemo ga u kafićima, parkovima, ostavit ćemo srce u oblacima i dolje na tlu. Ako treba, ostavit ćemo ga u tuđoj zemlji, na njihovim tribinama i u svojim domovima. Ostavit ćemo srce gdje god se nalazimo, dok god ga vi ostavljate na terenu. Ostavi srce za Hrvatsku.